Gospodine Bože moj, zahvaljujem Ti što si ovaj dan priveo kraju. Zahvaljujem Ti što duši i tijelu daješ odpočinuti. Tvoja ruka bila nada mnom, štitila me i čuvala. Oprosti mi sva malovjerja i nepravednosti ovoga dana i pomozi da oprostim svima koji su mi učinili nepravdu. Daj mi da zaspim u miru i pod Tvojom zaštitom i sačuvaj me od napada tame. Povjeravam Ti sve svoje, povjeravam Ti ovaj dom, povjeravam Ti svoju dušu i tijelo. Bože moj, hvaljeno bilo Tvoje sveto ime. Amen. Mirnu noć i sretan svršetak udijelio nam svemogući Gospodin. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.